Knjiga Don Milenka Krešića o životu i djelovanju prvog nadbiskupa Vrhbosanskog, doktora Josipa Štadlera, je važna zbog mnogo razloga. Ipak izdvajamo jedan, nastavak procesa njegove beatifikacije. I s obzirom da je doslovce sva dokumentacija, nakon što je završen dio postupka koji se obavlja u biskupijama, lokalnim biskupijama po svijetu, davno ovdje završen i dostavljen nadležnim ustanovama u Rimu, gdje je hrvatski jezik jedva poznati jezik i vrlo je mali broj ljudi i stručnjaka koji razumiju hrvatski jezik, bilo je potrebno da imaju pomoć za svoj rad, da mogu i konzultirati lako na velikom jeziku svu tu dokumentaciju i prosuđivati određene informacije i same podatke. Otvaranje nekih arhiva posljednjih godina omogućilo je uvid i u neke do sada nepoznate činjenice o nadbiskupu Štadleru. Da ova knjiga konzultira oko 1200 različitih arhivskih dokumenata koji najvećim dijelom do sada stručnjacima nisu bili poznati, a sada je bilo moguće i konzultirati i naravno da je ovo vjerojatno i prvi sustavni životopis Josipa Štadlera koji se daleko najvećim svojim dijelom temelji upravo na izvornoj arhivskoj građi. Ova knjiga na talijanskom jeziku je rađena za potrebe kongregacije, odnosno dikasterija u Rimu, koji će proučavati njegov život i njegov djelo i na osnovu proučenoga u neko vrijeme, ako se osjeti glas neba Vox Dei, da bi ga trebalo proglasiti blaženim, proglašenim. Znači, više služi za njima za upoznavanje njegova života i njegova djelovanja, osobno na području Vrhbosanske nadbiskupije kroz cijelo vrijeme Austro-Ugarske monarhije, gdje se susreo sa mnogim problemima i postojale su raznorazne dvojbe. Druga Krešićeva knjiga Štadler i financije uistinu je zanimljivo štivo. Financije su uvijek diskutabilna stvar, tako je bilo i kod Štadlera. On je pravi genije, ostavlja, ako već nije rečeno, to je sjednu zgradu na to doba za tehniku, napisao 15 knjiga, dakle pokrenuo 3 lista i tako, to je naprosto teško povjerovati i pobrojati. Kako je knjiga Štadler i financije na hrvatskom jeziku dostupna je širem krugu čitatelja, a hoće li prva Štadler život i djelo biti prevedena na hrvatski, još se sa sigurnošću ne može potvrdno odgovoriti.